Ekipa kanala RI proteklih je dana boravila u Mađarskoj, u gradu Segedu. Poslije tom gradu učinio se vrlo zanimljivim, a u današnjem dnevniku donosimo tek kratak fragment priče što ćemo i u programu kanala RI emitirati tokom kolovoza. Seged ili Segedin, sasvim se jedno grad je na jugoistoku Mađarske, u samu granicu s Vojvodinom odnosno Republikom Srbijom. Ovdje u Segedu postoji ulica grada Rijeke, Fiume Utica. Došli smo vidjeti zbog čega Rijeka zaslužila imati svoju ulicu u tom gradu. 1879. godina, 12. ožujka, hladna segetska noć oko 2 sata ujutro. Rijeka Tisa, što je tada jednim drugim tokom tekla rubnim dijelovima grada, u tadašnjem prigradskom naselju Rokuš probila je branu i svom silinom počela se izljevati gradom u kojem je tada spavalo 70 tisuća ljudi. Potopila je doslovno čitav seged. Bujica nosila sve pred sobom. Tadašnji Seged činilo je 5848 naseljenih kuća iz grada, a poslije potopa čitavih ih je ostalo ukupno 280. Smrtno je stradalo 150 ljudi. Golem medijski publicitet dobila je segetska tragedija. U 18 zemalja pisalo se o elementarnoj katastrofi i nije dugo trebalo da brojni gradovi novčanim donacijama priteknu u pomoć. primjer London, Paris, Brisel, ali i rijeka, tada Fiume. Rijeka je priskočila u pomoć Segedu s iznosom od 500 tisuća tadašnjih kruna. Ukupno je pak za gradnju Novog Segeda utrošeno više od 30 milijuna kruna, ali da bih vam dočarao vrijednost donacije grada Rijeke, treba reći da su za 500 tisuća kruna tada mogla biti izgrađena dva zdanja gradske vijećnice odnosno gradske uprave. Upravo u tim danima, neposredno prije epske poplave u Mađarskom gradu, rijeka, kojim je tada upravljao legendarni gradonačelnik Giovanni Čota, spremala se velikom i skupom svećanošću proslaviti stogodišnjicu proglašenja Korpus Separatuma, pravnog statusa kojim je carica Marija Terezija 1779. godine rijeci dala poluautonomni status unutar Habzurške monarhije, kasnije austrougarske u sklopu višednog slavlja i riječki Lukobran, Molo Longo nazvan je njezinim imenom. Planirane su brojne svečanosti, ali je katastrofa što je zadesila Seget nagnala gradske vlasti da drastično smanje planirani budžet i najvećim ga dijelom preusmjene prema Segedu. Organizirani su i donatorski balovi u zgradi današnje gradske knjižnice. Prodavani su medalje kovane u čast stogodišnjice korpus separatuma. Prikupljeno je na kraju 500 tisuća kruna i rijeka je sredinom prošlog stoljeća dobila svoju segetsku fjume utcu. Da, naravno. Ta pomoć i poruka ostalima da se pomogne gradu i bila je razlog da rijeka danas ima svoju ulicu u Segedu. Zanimalo nas je koliko sami žitelji Riječke ulice u stvari znaju gdje žive, zašto im poštar račune donosi na adresu Fjume Utica i što je uopće ta Fjume. Riječ je o gradu u Srbiji, ups, prostite, u Hrvatskoj i znam da je Lučki grad. Ne, ne znam zašto živim baš u ulici grada Rijeke. Njezin susjed Kudikamo kamo informiraniji, a njegovi roditelji davno su posjećivali rijeku i opatiju, pa dobro zna o čemu priča. Na koncu 1960. godine i osobno ju je posjetio, a i sam je jedan od inicijatora da se njegova, tada novo izgrađena ulica, 1968. godine nazove Riječkom. Znam da je rijeka pomogla Segedu, a i otac mi je mnogo pričao o rijeci i opatiji, abaciji, a kasnije sam ih i sam posjetio i zato sam i ja inicirao da se moja ulica nazove Riječkom. Recimo na kraju i da će Riječki pomorski povijesni muzej Hrvatskog primorja u prosincu ove godine ugostiti izložbu muzeja Mora Ferenc iz Segeda, kad rijeka postaje more, kroz koju će biti pokazani razni aspekti života uz rijeku Tisu, uključujući i poplavu iz 1879. godine, te na taj način dodatno povezati Segedi rijeku.